realno bi bilo očekivati početak gradnje negdje u 2021. godini. Vjerujem da bi negdje u rujnu mjesecu u ovoj godini, pa vrlo teško u ovom trenutku je govoriti o datumima. Ovako već godinama zvuče obećanja gradonačelnika Mata Frankovića kada je riječ o izgradnji dugo obećavanih garaža iza zgrade DTS-a, u Mokošici, ali i u Zlatnom potoku. Puno se obećavalo, isto toliko se pravdalo, no malo realiziralo. Pravdao se Franković težinom izrade plana projekta, financijskim sredstvima koja su se malo imala pa malo nemala, neke planove pomrsila i korona, no toga godinama ne spriječava da ispred svekolike javnosti sebi daje nove rokove. Pa krenimo. Još 2019. grad Dubrovnik je tvrtki Sanitat povjerio izradu idejnog rješenja i glavnog projekta za izgradnju garaže iza zgrade DTS-a, koji je tada, kako je Franković govorio, već bio izrađen i zbog kojeg je gradska tvrtka Sanitat trebala ići u kreditno zaduženje. Vjerujem da bi negdje u rujnu mjesecu, ako sve bude u redu, mogli dobiti i konačno izrađen glavni projekt, predati ga na ishodovanje građevinske dozvole, a onda negdje krajem godine, ako Bog da, i započeti sa gradnjom. I krenulo se. No, nažalost, ne s gradnjom, već s novim obećanjima. Nešto više od dvije godine nakon u Frankovićevoj predizbornoj kampanji, naveliko se pričalo kao da se radi o projektu koji samo što nije ugledao svjetlo dana. Pa je gradonačelnik ponovio kako ni on sam ne vidi zašto do realizacije ne bi došlo. Pa garaža za OTP-a bi se sigurno trebala početi graditi u ovoj godini. To je sigurno, naime, izrađena je projektna dokumentacija, podnesen je zahtjev za građevinsku dozvolu, dakle ja ne vidim nijedan razlog zašto ne početi tu gradnju u ovoj godini. Ipak, shvatio je Franković da su se obećanja otela kontroli, pa je promijenio retoriku. Da spasi sebe, prije nekoliko dana je u nekome morao pronaći krivca, a s obzirom da su to uobičajeno ili novac, ili korona, ili Dubrovačka televizija, ovaj put se mudro odlučio za novac. Pa čujte, realizacija uvijek naravno ovisi onome što je najvažnije, a najvažnija su sredstva. Uz sredstva je potrebno izraditi i projektnu dokumentaciju. Podsjetit ću da smo za zgradu i za OTP banke izradili projektnu dokumentaciju, predali zahtjev za građevinsku dozvolu i zapravo očekujemo građevinsku dozvolu. Eto, garaža samo što nije. Projektna dokumentacija nestrpljivo leži, čeka se samo građevinska dozvola. No, ako je suditi po brzini izdavanja te iste dozvole, na nju će se još malo čekati. Ipak, na puno garaža građani čekaju, a posebno na onu u Mokošici. Pa podsjetimo se. Dakle, neće sve moći biti riješeno preko noći, niti do kraja mandata, ali većina toga će biti riješena. Što se tiče samog početka gradnje ove garaže, realno bi bilo očekivati početak gradnje negdje u 2021. godini. Realno bi bilo, ali eto, nije bilo. Sredinom 2021. u predizbornoj kampanji zanimalo nas je je li plan skrenuo s puta, no gradonačelnik i tada vrlo siguran. I garažu u Mokošici isto tako cilj je do kraja ove godine podnijeti građevinsku dozvolu jer smo izgradili sva prethodno potrebne dokumente. Dakle, ponovimo. Izgradili sva prethodno potrebne dokumente. No eto, nakon dobivenih izbora više očito nisu bili potrebni ili su se možda slučajno izgubili, jer Franković prije nekoliko dana tvrdi kako potrebne dokumentacije skoro dvije godine nakon odjednom nema, bar ne u potpunosti. Dokumentaciju svu potrebnu za Mokošicu još uvijek nismo izradili. Izrađena je ona osnovna dokumentacija, uskoro ćemo krenuti kad na naravno financijske mogućnosti to dozvole za izgradnju i ovog glavnog projekta i onda vjerujem da ćemo realizirati i jedno i drugo. Očekivano. Spomenimo kako se pred izbore pričalo i o garaži u Zlatnom potoku. Garaža Zlatni potok, imamo izrađeno idejno rješenje, riješeno imovinsko-pravne odnose. Nažalost, ideja je jedno, a realnost drugo. Ipak gradonačelnik se i dalje drži iste, sigurne priče. Dakle, a vi možete sad sa sigurnošću potvrditi da će te garaže biti izrađene? Apsolutno, naravno da će biti. Jer imamo neki datum vrijeme? Pa vrlo teško u ovom trenutku je govoriti o datumima, obzirom na činjenicu da se radi o visokovrijednim projektima koji se financiraju i planiraju se financirati iz europskih sredstava. Tako da o tome ovisi puno toga. Suvišno je ići u detalje, pa ostanimo na tome da je vlast za sada još uvijek čast.